Pozdrav, danas radimo ovaj prefini burger bowl. Prvo napravite umak. Možete ga čak napraviti koji dan unaprijed jer može stajati u frižideru do 4-5 dana. U blender ulite malo sojinog mlijeka. Uključite blender i postepeno stavljajte ulje kroz gornju rupicu dok se smjesa ne stvrdne. Ako ste dodali previše mlijeka, potrebno je samo nastaviti i dodavati još ulja kako bi se smjesa stvrdnula. Trebali bi dobiti ovakvu tvrdu smjesu. Majonezi dodajte senf i kečap po želji. Možete dodati još neke začine poput češnjaka, luka ili čilija. Umak možete, a i ne morate premjestiti u dozator za umak. Preporučam da ove salate za zdjelu pripremite unaprijed ili u pauzama dok pripremate burgere. A sad slijedi glavni dio, smjesa za burgere. Glavni sastojci su grah, heljda, gljive, orasi i zobene pahuljice. Grah je potrebno namočiti dan prije. Od začina sam koristila ove klasične, no slobodno izbacite ako vam se neki začin ne sviđa ili ga zamijenite za neki drugi koji vam se sviđa. Ako koristite lovorov list, možete ga usitniti u blenderu. Ja sam pomiješala lovorov list i ružmarin pa usitnila. Maknite krupne dijelove. Tako. Sad, ja sam jedan dio graha zblendala, a drugi ispasirala vilicom. Ovo tu je smjesa od gljiva i luka. Luk sam kratko popržila na ulju, dodala gljive, papirjala 15 minuta, zatim sam izblendala i dobila sam ovakvu smjesu. Ok, znači kad imamo sve spremno, pomiješamo sve sastojke. Znači smjesu od gljiva i luka, pasirani grah, dodala sam malo svježeg luka, nasjeckanog za teksturu, mljevene orahe i kuhanu heljdu. Heljda se kuha u omjeru 2:1, 15 do 20 minuta. Isperite ju prije kuhanja pod mlazom hladne vode. Dobro promiješajte pa začinite. Ovo su lovor i ružmarin, dimljena paprika, papar, mažuran, korijander, muškatni orašić i tamari. Dodajte i sol po želji pa promiješajte. Ne trebate štediti na začinima, želimo da ovi burgeri budu sočni i začinjeni. Dobit ćete kašastu smjesu i sad je vrijeme da je stvrdnemo. Dodajemo usitnjene zobene pahuljice i bezglutensko brašno dok ne dobijemo smjesu koju možemo lako oblikovati rukama da se ne raspada. Ja obično dodam određenu količinu zobenih i brašna pa pustim smjesu da odstoji 20 minuta. Zobenim pahuljicama treba malo vremena da upiju tekućinu. Kad ste zadovoljni teksturom, počnite oblikovati burgere. Ako ste se već upustili u ovu avanturu izrade veganskih burgera, znači da ste već i oslobodili jedan dio zamrzivača za njih. Jer tko radi 2 burgera? Nitko. Dobit ćete ih oko 20 komada, tako da višak valja zamrznuti. Svakako preporučam da jedan burger odmah isprobate tako da ga ubacite na vruće ulje prije nego što oblikujete sve burgere. Na taj način možete odmah isprobati da li je smjesa dovoljno tvrda i da li su burgeri dovoljno začinjeni. Savršenstvo! Sad je vrijeme da pripremite i batate. Batato čistite pa narežite na duguljaste štapiće. Posolite i posipajte sa kukuruznim brašnom. Od njega će postati hrskavi. Ako imate opciju ventilatora na pečnici, uključite ga. Pecite na 180 stupnjeva oko 20 minuta. Predivno, ajmo dalje. Zadnje što ćete raditi su panirani kolutići luka ili ti onion rings. Tempuru smučkajte, ide pola tapioka i pola kukuruzno brašno. Dodajte prašak za pecivo, sol, papar i mineralnu vodu. Želite dobiti gustoću smjese za palačinke ili malo gušću od toga. Možete dodati žlicu bezglutenskog brašna, no nije obavezno. Ostavite sa strane pa narežite luk na kolutiće. Ubacite luk u tempuru pa na vruće ulje. Pržite minutu 2 dok ne poprimi tamniju boju pa izvadite na papirnati ručnik. Ekipa, vrijeme je da složimo naš burger bowl. Ako to već niste napravili do sad, postanite fan udruge Budina zdjela. Na taj način i pomažete u stvaranju ovih video recepata. Dobar tek ljudi, uživajte i vidimo se sljedeći tjedan.